Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Točku gledišta. Teme kao i svakog utorka aktualna emisija do daljnjega podijeljena u dva dijela. Moj večerašnji gost je Luka Lulić, ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije, te gradonačelnik grada Ploča Mišo Krstičević. Prvo ću pozdraviti gospodina Lulića. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala. Krenut ćemo odmah od najaktualnije teme. Evo, u noći sa subote na nedjelju dogodio se nemil događaj u mjestu Rogotin u Pločama. Stari muškarac je preminuo doslovno na kućnom pragu bez da je iti jedna nadležna služba reagirala. Tko je tu zakazao? Će snositi odgovornost i hoće li uopće biti ovaj... Prvo bih iskoristio priliku izraziti sućut obitelji preminulog pacijenta iz Rogotina. Tko je zakazao, tko će snositi odgovornost, evo, prema mojim saznanjima uključio se DORH, pa su počeli izvidi koji su tajni. Oni će utvrditi sve činjenice koje budu smatrali potrebnima i sigurno će daljni postupak ovisiti o tome. Moja su trenutna saznanja takva da mi se očitovao tada ordinirajući liječnik. Koji je, kad vam se očitovao? Očitovao mi se odmah ujutro narednog dana, jer su ga prethodnu noć već kontaktirali. On je izjavio da je u noći, u ponoći 29 minuta, dobio poziv od službenika policijske postaje Ploče sa dojavom da se zvalo za nekog sumnjivog COVID zaraženog pacijenta, na što je on policajca uputio da zove za to nadležnu ordinaciju COVID ordinaciju znači, u Pločama. Vaš liječnik je uputio policajca koga će zvati? Tako je, naš liječnik, zato što nije bilo nikakvih naznaka da se radi o hitnoći, zato što su COVID ordinacije upravo zato i ustrojene da pacijenti sa sumnjom na COVID koji nisu hitni se obrate njima. A to je sve i ustrojeno da bi se sačuvalo dijelom i hitnu pomoć, da ne uleti eventualno zaražena osoba ako nije hitna našoj službi, jer onda eventualno može pasti naša služba, a onda znate koje su posljedice. A je li taj policajac rekao da se ne radi o hitnom slučaju? Što je točno dakle, policajac je rekao prema izjavi našeg doktora da je COVID sumnjivi pacijent. Po njegovom iskazu mi nemamo razloga tome ne vjerovati, jer trenutno ne baratamo nikakvim drugim dokazima i činjenicama. Vi vjerujete svom liječniku? Pa nemamo nego vjerovati mu. Nemamo drugog načina u ovoj situaciji. Nemamo razloga ne vjerovati mu. Naš je zaposlenik, dugogodišnji liječnik sa puno iskustva, s puno prakse. Mislim da je bilo ikakvih naznaka da se radi o hitnom pacijentu da bi on izašao. Pa bez obzira što je dobio poziv na privatni mobitel od strane policijskog službenika, prema svom navodu naravno, nije išao poziv drugim nekim putem. I tko je po vama ovdje zakazao? Jesu li sve službe zakazale? Je li cijeli sustav ovdje zakazao? Pa, slušajte, je li po vama ovo poražavajuće? Ovo je jedan splet nesretnih okolnosti, nažalost. Koji je rezultirao smrtnim slučajem? Da li je smrtni slučaj ishod toga, to će se isto utvrditi prema nekakvim izjavama i mrtvozornika i sestre u COVID ambulanti. Pacijent je preminuo, mislim, odmah u trenutku poziva. Ali to će se dalje sve utvrditi, to će nadležna tijela utvrditi. Mi mislim da smo postupili, odnosno ordinirajući liječnik, da nije postupio kontra pravilima struke, da on tu nije ništa kriv, ako je istina ono što govori. Postoji ukoliko mogućnost, nije, hoće li snositi odgovornost? Naravno, postoji mogućnost, to će se u postupku daljem koje je ovlaštena nadležna tijela provedu. Oni će, ako budu smatrali za shodno i to utvrditi, vjerujem da imaju mogućnost izuzeti poziv od operatera tih mobilne telefonije i tu se onda može utvrditi kako je tekao razgovor i ko govori istinu, da li je to bilo tako. Pa je li zakazao 112? Mislim da tu 112 nije pozvan. Znači, pozvana je policija koja je zvala našeg doktora na mobitel. Prema njegovom iskazu treba vidjeti druge aktere. Mi možemo ispitati samo naše. Ne možemo doći do toga kako je tekao razgovor prema policajcu ili prema drugima prema kojima je išao. Pitam zato što se pojavljuju brojne informacije. Spominjao se 112. Ali vi evo nemate saznanja ništa o 112. 112 je zazvan kasnije. Znači, u ponoći 26 je upućen poziv policiji. U ponoći 29 policajac zove našeg liječnika.
19 minuta iza toga, u ponoći 48, opet isti policijski službenik našeg liječnika obavještava da je pacijent mrtav. U ponoći 41 su zvali 112 koji je poziv preusmjerio našem dispečeru u hitnoj, gdje je isto pozivatelj rekao da je pacijent mrtav, znači tek tada. Ali kažem, kakav je išao poziv prema 112, ja to ne znam. Znači tu nemam ovlast, to je posebna služba, ne mogu ja tražiti od njih da vidim što je i kako tekao razgovor. Na konferenciji za medije prije dva dana doslovno se prebacivala odgovornost s jedne službe na drugu službu. Nije, samo smo iznosili činjenice, znači kako je tekao razgovor. Nije to nikakvo prebacivanje odgovornosti, niti mi možemo utvrđivati tuđu odgovornost, niti neko sa druge strane, s druge ustanove našu. To je. Znači nije se prebacivala odgovornost, po vama ste dobro bili koordinirani. Pa i načelnik policijske uprave vam je rekao da će iznijeti činjenice, ja sam govorio znači ipak isto o činjenicama, nismo ništa mi tu, niti sad određujemo da je neko odgovoran, koliko je odgovoran, kako. Dakle, to će istražiti sada. A smatrate li se vi odgovornim kao ravnatelj Zavoda za hitnu medicinu Dubrovačko-neretvanske županije, ipak ste na funkciji? U kojem smislu? U smislu vašeg liječnika. Ja da sam odgovoran u smislu mog liječnika. Pa evo, što vi mislite? Da li iko odgovara za nečiji rad? Osobni. Ali vi ste mu nadređeni. Ja sam, ali nisam iza njega i ne mogu odlučivati umjesto njega. Na kraju nisam ni doktor. On je doktor, ima licencu, sve određuje. Ali u ovom slučaju, ako je razgovor tekao kako je tekao, gdje vi vidite njegovu odgovornost? DORH je preuzeo istragu, tražili su izvješće, jel tako, da se šalju od nadležnih institucija? Nije još od nas traženo ništa. Hoće znači, se tražiti? DORH, vjerujem da hoće. DORH, mislim da se u ovom slučaju obraća policiji, da im daje nalog da oni provedu izvide. Onda, ko bude tražio, mi ćemo im sve dati što imamo. Ukoliko DORH vas bude tražio izvješće, tko piše to izvješće i što ćete napisati u tom izvješću? Dakle, obavi se, kako to funkcionira? Ja sam odmah naložio izvanredni unutarnji nadzor. Koliko će trajati taj nadzor? Nadzor je gotov, izvješće je sastavljeno, čim ga zatraže dobit će ga, već smo ga dali našim Hrvatskom zavodu za hitnu medicinu, koje je također poslalo jedan inspekcijski nadzor koji je obavljen danas. To ide dalje. I kako su rezultati tog nadzora? Jel možemo znati? Kao što sam vam evo i rekao prije početka emisije, izvidi su u tijeku, oni su tajni i ne bih sada ulazio u... Onda ne možemo ni znati što ste napisali u tom izvješću. Jeste li napisali sve ovo što ste meni sad rekli prije nekoliko trenutaka? Dijelom su činjenice dio izvješća. A drugim dijelom? Drugim dijelom je zaključak i tako, ali to za sad ne bih iznosio, doće vrijeme. A kad ćete to iznijeti? Pa kad budu gotovi. Hoćete li to iznijeti medijima i javnosti, jer javnost ima pravo znati? Hoćemo, čim budu gotovi izvidi, istraga ili što već bude išlo. Ne znate. Kad bude zakonska mogućnost, za sad pustimo da svak radi svoj posao. Da institucije odrade svoj posao, tako to je to poznata ide. Krilatica da. U nas u Hrvatskoj, neka ide. Institucije rade svoj posao. Recite mi, spominjalo se tijekom ove situacije i da hitna nema odgovarajuću opremu. Ne znam ko je to spominjao, zašto je to spominjao, to je potpuno neistinito. Odakle ta informacija u javnosti? Ja to ne znam. U javnosti ima dosta informacija, svi pišu o svemu. Da li su odgovorni za to što napišu ili nisu, to će neko drugi procijeniti. Znači, mi imamo opreme, sad da vam ne navodim koliko, ali to je preko 13.000 kirurških maski, 1.000 kompleta zaštitnih, NK95 maski respiratornih, 1.000 komada. Tako, imamo zaista dosta opreme, sve smo podijelili po ispostavama, čak i dodatna vozila. Po svih 9 ispostava, imate 9 ispostava, je li tako? I niti jedno od tih 9 ispostava ne fali opreme. Svi su opremljeni. Jesu. Ničega ne fali. A kome onda nedostaje? Samo da citiram, na konferenciji za medije kazali ste kako, citirat ću, u dolini Neretve pojačan broj vozila, tako da neke tvrdnje da mi ne izlazimo na hitne intervencije zato što nemamo vozila i opremu su deplasirane i ne odnose se na nas. A na koga se odnose? Pa to će procijeniti mediji, to će procijeniti ti koji su pisali da nema opreme. Ja ne znam, nisam ja napisao da nema opreme, niti da netko drugi nema opreme. Mogu govoriti o nama i izjavio sam da imamo opreme, da radimo kao i do sad u punom
punim snagama, ekipirani smo, ništa se nije promijenilo što se hitne medicinske službe tiče. Znači, imamo otprilike jednak broj intervencija kao u istom razdoblju prošle godine. Gledao sam nekakvih 40 dana ove godine i prošle kad nije bilo COVID infekcije. Znači, imamo identičan broj intervencija, u par postotaka se možda to razilazi, tako da to je znak da izlazimo na intervencije. Kad god nas zove neko hitan, bilo da je COVID zaražen, da je u izolaciji ili da nije, to ništa ne mijenja. Znači, mi smo dužni izaći. Nema opravdanja nikakvog da hitna ne bi izašla za vitalno ugroženog pacijenta. Je li sustav zakazao za one pacijente koji ne boluju od COVID-19? Pa u dijelu za koji smo mi odgovorni u hitnoj medicinskoj službi, slijedom ovog što sam vam rekao, mislim da nije. A ovo drugo pratim iz medija isto kao i vi. Da li jer nekako je zakinut, su svi u strahu od toga COVID-19. Jesu, evo, imamo doslovno apsurdnih situacija. Slušajte, svjesni smo i upoznati da evo i bolnica radi sa smanjenim kapacitetom, tako da sigurno neke djelatnosti se ne obavljaju u punom opsegu kao i do sad, tako da nivo zdravstvene zaštite nije baš onakav kakav je bio. Očito nije. Ali o tome vam mogu suvereno pričati samo ravnatelji tih ustanova, tako da ja tu ne bih se upuštao. A nivo zdravstvene zaštite je i prije COVID-19 bio odličan? Nivo zdravstvene zaštite u Republici Hrvatskoj mislim da je sasvim solidan s obzirom na novac kojim raspolažemo, kadrovsku ekipiranost, mislim da to nije loše. Uvijek može bolje, naravno. Kako ste vi ekipirani u Zavodu za hitnu medicinu? Sve vam funkcionira? Sad smo dobro ekipirani. Imali smo problema s nedostatkom liječnika. U pomoć nam je priskočio grad Dubrovnik i županija. Osigurali su sredstva za subvencioniranje stanarina liječnicima, i to u cijeloj županiji, a posebno je županija izdvojila sredstva da možemo nekakve dodatke na plaću dati liječnicima, da ih privučemo. I sad imamo puni broj. I dali ste te dodatke na plaću? Jesmo. Koliki su ti dodaci na plaću? Je li to dovoljno? Pa slušajte, evo, to je otprilike 4000 neto, nešto bruto, nešto manje, tako da ovisi sad svak koliko ima radnog staža i tako koliki su mu odbici. Ali je li dovoljno? Slušajte, to je sasvim lijepa svota s obzirom i na plaće koje su do sad imali za rad u turnusu, na sve dodatke i tako, mislim da nije loše. Kako sad funkcioniraju vaši djelatnici za vrijeme ove COVID-19 situacije, za vrijeme ove korona krize? Malo smo prilagodili smo način rada, stavili smo ekipe da rade po 24 sata u komadu, znači da su što rjeđe prisutni, da se ne bi u međusobnim susretima dogodila eventualna mogućnost zaraze. Primopredaju vrše na otvorenom, prethodno dezinficiraju prostor. Maknuli smo neke osobe koje bi radile kroz sve smjene, tipa spremačice, glavne sestre, šefove, da rade samo u jednoj smjeni, da ne bi slučajno oni prolaskom kroz sve te smjene doveli u opasnost ekipu i tako. Ljudi se čuvaju, mislim da su svjesni svega, da i u svom osobnom životu se ponašaju dolično situaciji, tako da ne dovedu sebe ili pacijente u opasnost. A nažalost, uvijek se može dogoditi. Zaraza iznenadi vas, dođe neočekivano. Da. Ali evo, nemamo, na sreću, nemamo velik broj zaraženih. Imamo jednog liječnika od prije skoro mjesec dana koji je bio na skijanju u Austriji prije nego su ove mjere stupile na snagu i tamo se, nažalost, zarazio. Od ulaska u Republiku Hrvatsku u samoizolaciji, nije ni s kim bio u kontaktu, tako da on nije mogao predstavljati potencijalnu opasnost za timove. I imali smo jednu nemedicinsku djelatnicu koja isto nije radila zadnje vrijeme, znači prije nego se zarazila, kroz sve smjene. Ona i a mi smo dobili informaciju dana da se ona družila sa svim timovima i da je s njima pila kave. Možete li to demantirati? Ma, ta nemedicinska mogu djelatnica? To demantirati. To su na kraju demantirali i epidemiolozi koji su proveli izvide i samo je jedna osoba, zdravstvena radnica, bila u izolaciji radi toga. Jedna liječnica? Ne, jedna medicinska sestra koja je izašla neki dan iz samoizolacije, znači nije se zarazila ni ona, niti bilo tko drugi, a već je prošlo od toga 20 dana. Tako da je bilo takvih pijenja kave i svega skupa, zasigurno bi još neko se zarazio. Pa mislim da je i to dovoljan demant.
Znači, dvoje pozitivnih na COVID-19 u Zavodu za hitnu medicinu, liječnik i nemedicinska djelatnica. Jesu li oni, nisu ozdravili još uvijek? Nisu, mislim da oni su dobrog stanja, oni nemaju nikakve simptome. Pratite njihovo stanje. Oni imali su dva dana tegobe u vidu grlobolje, povišene temperature. I ova djelatnica je i povraćala, ali to je trajalo dva dana, već iza toga nije imala ni temperature, nikakvu tegobu, ali evo, koliko pratimo svi skupa situaciju, mislim da je 28 dana potrebno za ozdravljenje. Nakon toga oni će napraviti testove i kada budu negativni, vratit će se. Vratit će se na posao. Imate li pritužbi možda od sugrađana na rad hitne medicinske pomoći? Kako rješavate te pritužbe? Ili pa je uvijek sve idealno i svi vas hvale? Nikad nije sve idealno. Gledajte, mi svi zdravstveni djelatnici rade jedan težak, zahtjevan posao. To su uglavnom visoko obrazovani ljudi, obrazovani od prosjeka, bez da ikog omalovažavam, ali i tu se događaju greške. Od nekakvih 60.000 intervencija koje mi imamo godišnje na nivou cijelog zavoda, budu 2 do 3 pritužbe godišnje. Naravno, tu se provede nadzor, utvrđuju se činjenice, eventualno se nekoga i sankcionira, jer naši ljudi naravno isto nisu bezgrešni. Svakako puno puta mi prođemo i kad nismo baš obavili svoj posao najbolje kako treba, pa prođemo lišo jer nas neko ili ne prijavi ili nam progledaju kroz prste i tako. Tako ne treba se niti hvaliti nekakvim svojim uspjesima, herojstvom, ali ne treba onda ni kada pogriješimo baš uvijek ljude smaknuti. Tako vidimo, gledamo što se događa, ukoliko se dogodi neki težak propust sa smrtnim ishodom, što je isto moguće, tu naravno ovisno o kompletno završenim postupcima nadležnih tijela, mi postupamo, ne možemo drukčije. Ako bi neko ostao bez licence, ako bi bio osuđen pravomoćno da je kriv za počinjenje kaznenog djela, tu nemate nikakvog ni načina nego, otkazati ugovor o radu i dalje što slijedi. Vratit ćemo se svakako na to jer je bio prije nepune 2 godine taj smrtni slučaj u Metkoviću, ali me zanima zbog čega se najviše ljudi žale? Pa, slušajte, to uglavnom budu pritužbe jer nisu zadovoljni ophođenjem naših ljudi, na neljubaznost, na možda nisu dobili dostatnu informaciju, možda ljudi očekuju nekad puno više nego što zaista i mogu dobiti od nas. Uglavnom to budu situacije preko vikenda kad obiteljski liječnici ne rade, kad se ne radi o hitnom stanju, a ljudi očekuju zato što plaćaju zdravstveno, uglavnom navedu da plaćaju dopunsko, da onda mi moramo odraditi baš sve, a kad ih se uputi da mogu pričekati 2 dana, da nisu hitni, da pričekaju obiteljskog liječnika, onda su nezadovoljni. Uglavnom to su najčešće pritužbe. I vi ste rekli da znate sankcionirati. Da. Na što se odnose konkretno te sankcije? Pa to može biti upozorenje na obveze iz radnog odnosa, to se zove takozvana opomena pred otkaz, može biti usmena opomena. Mi nemamo, nažalost, mogućnost novčanih kazni, jer to je onda cijeli jedan postupak drukčiji, ali čovjeka jednom kad opomenete, opameti se, jer znate, jedna opomena pa druga, treća, onda mu možete i otkazati ugovor o radu, nije baš. Gdje ima najviše pritužbi od ovih 9 ispostava? Pa ne znam, možda baš Dubrovnik jer je najveći. Najviše je pacijenata tu. Dubrovnik obavi pola i sve druge ispostave zavoda još pola pacijenata. Pogotovo preko ljeta ovdje dok je bila turistička sezona. To je golem broj ljudi i turistička ambulanta je u nas. To bi dnevno po 150 ljudi bilo, pa znate, onda bude i gužva, onda vas negativno i ocijene, jer reću da predugo čekaju, da kakva je to hitna služba i tako, a vi kad imate 3 čovjeka, 150 ljudi kad vam navre na vrata, naravno da onda trijažirate, gledate ko je hitniji, kome je eventualno život ugrožen, ovi drugi čekaju i onda oko toga bude nelagode. Da, stranci nažalost ne znaju da ste vi muku mučili s nedostatkom radne snage. Pa i kad imate radne snage, znate kad vam je gužva, kad vam nahrupe istovremeno, neko mora čekat, nažalost, pola uru i onda a očekuju da će odmah doći na red, da će odmah dobiti svu skrb i bude. Kakva je situacija u ispostavama? Pratite li redovno? A što vas točno zanima? Zanima me po pitanju opreme i po pitanju. Znači imam, ja sam sad u ovoj situaciji zapravo skladištar. Ja tu opremu, skladištar? Da, držim je u sebe, pratim ko što ima. A gdje držite u sebe?
u mom uredu. Znači, je sva naša oprema koja nije podijeljena po ispostavama u zavodu. Znači, sva zaštitna odjela, svi kompleti, zaštitne maske, dezinficijense i tako. Izvještavaju me najmanje jednom tjedno. Ispunjavaju tablicu voditelji ispostava sa utrošenim sredstvima, sa svime što im eventualno treba i mi to redovno šaljemo, nadopunjujemo, pratimo. Rekli ste prije nekoliko trenutaka, što se tiče, govorili smo o sankcijama, da sankcije ukoliko dođe do smrtnog slučaja, da onda imamo otkaz ugovora. Jeste li to rekli? Ukoliko... A imali smo smrtni slučaj malenog Gabriela Bebića u Metkoviću. Tako i utvrđuje se odgovornost. I utvrdilo se, tako je, rezultat vještačenja, ja ne znam na pamet sva imena, pa ću pročitati. Osobe koje su u vještačenju, osobe koje se u vještačenju navode da su učinile propuste koji su doveli do smrti malog Gabriela su njegova pedijatrica iz Metkovića, Rasema Bubica, medicinska sestra Nikolina Talajić, koja je radila u ordinaciji Vlada Krmeka, te dvije liječnice s hitne u Metkoviću, šefica hitne Marijana Matić i Danijela Dragobratović. Šefica hitne i dalje ostala šefica hitne, iako se utvrdilo vještačenju da je ona odgovorna. Kako je to moguće? I što nam to govori? Kakva nam je pravna država? Vještačenje vam ne utvrđuje odgovornost. Znači, ovo zadnje vještačenje koje vi spominjete, vjerojatno vještačenje medicinskog fakulteta na traženje državnog odvjetništva. To zapravo uopće i ne piše u tom vještačenju, ali ja ne smijem iznositi što piše. Temeljem tog vještačenja i prethodnih vještačenja državni odvjetnik je donio odluku da provede dalje još nekakve radnje. Koliko znam, još nije pokrenuta istraga. Odnosno, možda jest istraga, ali nije podigao optužnicu. Znači, optužnica nije podignuta. Od podizanja optužnice do sudskog postupka, do pravomoćne sudske presude kojom se jedino neko oglašava krivim, imate presumpciju nevinosti. Znači, niko nije oglašen krivim, nije utvrđena ničija odgovornost, još uvijek. Tako da, navodi ti nisu baš... Znači, koliko vrijedi jedan ljudski život? Ja vam govorim o pravnom postupku. Ljudski život je neprocjenjiv. Svaki gubitak, pogotovo gubitak života djeteta, je užasna stvar, ali se treba utvrditi odgovornost. Ne treba se nekoga unaprijed osuđivati, donositi nekakve odluke temeljem rekla kazala. To, kao što ste rekli malo prije, institucije moraju obaviti svoj posao. Ne možemo ni vi, ni mi. A nažalost, u nas institucije dosta puta zakažu i svi operu ruke i idemo dalje kao da se ništa nije dogodilo. Imamo još jako malo vremena, pa me zanima, imate 9 ispostava. Imate još i nekoliko povjerenstava i vijeća. Imamo po zakonu imate koliko zdravstvenoj sama zaštiti. Tren? 2 vijeća i 3 povjerenstva. Ovako. I onda u ovim povjerenstvima i vijećima su, u članovi upravnog vijeća su većinom članovi HDZ-a, vidim, je li tako? Nisu, ovako vam to ide. Većinu, kako to funkcionira? Ovako, mi imamo i što radite zakonu, u tim vijećima i po zakonu o zdravstvenoj zaštiti i svaka zdravstvena ustanova mora imati upravno vijeće koje se mora sastajati jednom mjesečno. Našim statutom, a sukladno zakonu, je određena njihova domena. Odlučuju o dosta stvari. 5 članova, 3 člana su od strane osnivača županije, 2 člana su od strane ustanove, znači jedan je od strane stručnog vijeća i jedan je od strane radničkog vijeća. Od ovo troje, jedan sigurno nije član HDZ-a, koliko ja znam. A koliko članova HDZ-a unutar tog vijeća? Pa mislim da 2 jesu. Mislim da 2 jesu ovako koliko to, ali... To nije, niti ih ja imenujem, niti vodim evidenciju ko je član koje stranke. Razumijem. Ali vam je to uvijek tako. Da je na vlasti druga stranka, bili bi drugi članovi upravnog vijeća. Naš predsjednik upravnog vijeća je docent Bekić, ravnatelj bolnice. Mislim da je dovoljno stručan kad vodi bolnicu da može biti predsjednik upravnog vijeća naše zdravstvene ustanove. Od početka je tu. Dobro brodimo, financijski smo stabilni, nemam šta reći. I ova silna povjerenstva, povjerenstvo za kvalitetu, povjerenstvo za lijekove, za što služe ta povjerenstva? To vam je sve sukladno zakonu o zdravstvenoj zaštiti, znači oni se ne moraju tako često sastajati. Povjerenstvo za lijekove odlučuje
o lijekovima, kao što i samo ime kaže, bitnija su ta povjerenstva u bolničkim zdravstvenim ustanovama gdje imate posebno skupe lijekove, gdje se određuje kojih kad i kako može dobiti. Naši lijekovi su propisani pravilnikom o uvjetima obavljanja hitne medicinske pomoći. To je nekih 50-ak obaveznih lijekova koje mi smo dužni imati, tako da tu ni nema nekakvog prostora za bilo kakve velike odluke. Ali dužni smo ga imati po zakonu, pa ga imamo. Da, primaju li ovi članovi vijeća i povjerenstava naknade? Samo upravno vijeće. I odrekli ste se sad naknada za vrijeme ove pandemije koronavirusa? I prema nalogu župana odrekli su se naknada. Odlično. Gospodine Lulić, stigli smo do kraja. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, idemo na kratak reklamni predah. Ponovno smo zajedno. Evo nas natrag, malo smo predahnuli. Moj drugi gost, gradonačelnik Ploča, Mišo Krstičević. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala vam što ste me pozvali u studio. Odmah ćemo krenuti isto kao i sa gospodinom Lulićem. Ova aktualna, nažalost, nemila situacija koja se dogodila u noći sa subote na nedjelju u Rogotinu. Preminuo je stariji muškarac. Nije mu pružena odgovarajuća medicinska skrb. Evo, na DORH-u je istraga. Vaš stav i kao liječnika i kao gradonačelnika Ploča, je li se tu zakazalo? Jesu li zakazale nadležne institucije, nadležne službe ili nisu? Pa za početak htio bih put izraze sućuti obitelji Franičević i svim nažalošćenima. Ono što je bitno da je tu nešto zakazalo. Znači, da je jedan od subjekata cijeloga tog procesa zakazao i to je ono što treba utvrditi. Iznimno me veseli to što je pokrenuta istraga od strane DORH-a, odnosno Općinskog državnog odvjetništva. Tako da ono što se meni čini na prvu, iako nisam involviran i na bilo kakav način bio u istragu same te priče, jeste da je neka problem nastao u samoj komunikaciji. To je ono što danas evidentno iz svih izjava nadležnih osoba koje su involvirane. I mislim da tu definitivno postoji problem koji ga treba evidentirati. Šta je uz to još bitno naglasiti? To da svi imamo neka prava i obaveze koje nam proizlaze iz naših radnih odnosa. U ovom slučaju te obaveze i dužnosti koje su propuštene definitivno sad treba sankcionirati. To je ono što očekujem. Ja osobno vjerujem i svi ljudi koji imaju bilo kakve reperkusije na javni život. Jeste li vi kontaktirali ravnatelja zavoda, jeste li kontaktirali sve te nadležne službe koje su to involvirane, jeste li u krajnjoj liniji kontaktirali obitelj preminulog? Znači, ono što je bitno naglasiti, a to obzirom da će nas se kroz cijelu emisiju provlačiti teme zdravstva, jeste to da grad Ploče kao jedinica lokalne samouprave nije ni na koji način involvirano odlučivanje, kadroviranje i upravljanje zdravstvenim sustavom na razini županije. To je isključivo ingerencija regionalne jedinice lokalne samouprave, odnosno županije. Kroz taj aspekt ja jesam na razini interesa razgovarao sa akterima i sa gospodinom Lulićom i ostalima i dobio te neke informacije koje mi su bile bitne da zauzme nekakav politički stav. Jer o čemu se radi? Znači, moj zadatak nije do sada bio da ja kontroliram niti evidentiram bilo kakve propuste, niti će to biti sutra. Ali moj zadatak je vrlo jasan da ja u slučaju da se ovdje neke stvari ne dovedu do kraja, da se niste na čistac, moram iskoristiti svoju političku situaciju i artikulirati jasno zahtjeve da se to izvede na čistac. I to je moja uloga u ovome svemu. Znači, zahtijevanje da se stvari evidentiraju, da se pronađe onaj dio sustava koji je zakazao, on sankcionira, a sve u cilju toga da se sutra ovakve stvari ne ponove. Jeste li kontaktirali, možda nisam to dobro, možda ste rekli, a nisam čula obitelj preminulog? Ne poznam ljude, tako da nisam imao priliku kontaktirati. Kontaktirao sam sa više sumještana iz Rogotina. I što su rekli ti sumještani? Pa gledajte, to su sad one stvari gdje svak prepričava sa jednoga osobe na drugu, promijeni se puno stvari. Ono što je bitno i što mislim da ima itekaka osnova da se pronađe odgovorni dio unutar sustava jeste taj da postoje stenogrami, tonski zapisi svih tih razgovora u kojima je neko zakazao. Je li to nekakav djelatnik koji je zaprimio poziv, koji je bio dužan i morao biti educiran da on u tom trenutku upita onoga očevica, o čemu se radi, u kakvom je stanju pacijent, da li diše, da li leži, je li pri sebi, govori ili tako dalje. Što je trebao biti posao onoga koji je razgovarao u prvi mak sa očevicem? Tko je to bio? Ja to danas ne znam.
Da li je doktor i nije ili nije dobio bilo kakav poziv od očevica, to je još pitanje. Prema njegovim izjavama ne, ja za sada nemam nikakvu drugu mogućnost osim da mu na to vjerujem. Znači, ali postoje stenogrami koji će jasno utvrditi, evo pohvaljujem reakciju DORH-a da se to ispita i da se izvede na čistac i naravno oni koji su odgovorni pozovu na odgovornost. Mislite li da će itko snositi odgovornost? Pa mislim da nije dobro da ne snosi. Kažem opet i sa svoje pozicije ću inzistirati na tome da se onaj koji je odgovoran u ovom slučaju da se on i evidentira i samim time i sankcionira. Jer znamo se svi pozivati na prava koja nas proizlaze iz našeg pozicije, našeg radnog odnosa, kad se obaveza onda treba i za te stvari odgovarati. Tako da, kažem opet, skoro ću sve resurse koje imam, a to su politički, to je govori, to je javno istupanje, da tražim da se razjasni situacija da se sankcioniraju oni koji su napravili propust i da sutra se ovakve stvari ne ponavljaju. Bićete proaktivni, dobro. A kakva je situacija po pitanju koronavirusa u gradu Ploče? Raste broj zaraženih, svi iz privatnog doma u Pločama su pozitivni na COVID-19. Danas dva nova slučaja zaraze također u gradu Pločama. Držite li sve pod kontrolom? Pa dobro, sad tu je malo ovo vremena da objasnimo kako sve to izgleda, ali ono što je bitno za reći da je situacija u samim Pločama dosta kompleksna. Mi smo imali od početka jedan vrlo proaktivan pristup u evidentiranju ljudi koji su oboljeli i zato je vjerojatno je to jedan od razloga zbog kojih smo forsirali ta testiranja na COVID. Smo imali i prvoga zaraženog i tako dalje. Ono što je bitno, koliko testirate, takav postotak, odnosno 10% uvijek od tih testiranih imate, to je obrazac koji je u cijeloj regiji, da ne kažem u cijeloj Hrvatskoj, vrlo jasan, tako što više testirate, više imate i oboljelih. Mi smo imali slučaj da je, znači, unutar gradskog poglavarstva, jedan od kolega je zaražen, još je tu u bolnici. Javio mi se jedan vikend da se loše osjeća, da je glavobolja, temperatura i tako dalje. Ja sam izvijestio. Je li bio samo u kontaktu? Ne, nismo bili tih nekih par dana prije toga u kontaktu. Obzirom da smo uveli mjere, da smo izolirali svakoga radnika u zasebnu prostoriju, da su svi nosili maske i zaštitne rukavice, da su samo radili svojih ureda, eventualno transakcije, bilo kakvih dokumenata su se obavljale samo isključivo na hodnicima, brisale se brave. Znači, u principu, sveli smo tu socijalnu distancu na jednu pristojnu i potrebitu razinu. Nije bilo grupiranja po samim kancelarijama, tako da nisam sa njim bio u kontaktu. Ono što je bitno naglasiti, upravo takvim proaktivnim stavom u cijeloj priči, inzistiranju na testiranjima, smo došli do toga da shvatimo da je, na primjer, jedna osoba koja je u gradskoj upravi zaražena COVID-om. Znači, da smo se povodili način na koji većina sad danas stvari funkcionira i tako treba, i mislim, ono što treba naglasiti, sad malo ću skrenuti s teme, da su testiranja nešto što je bitno radi vođenja evidencije, eventualnog pokušaja epidemiološkog, ajmo reći, skraćivanja prenosa same bolesti, ali ona nisu bitna u liječenju pacijenta. Znači, za te stvari ono nije bitno, znači, liječnik ovoga pacijenta liječimo po kliničkoj slici. Ali ono, kažem, šta je bitno? Bitno je da smo tu, u tom trenutku, bili jasno proaktivni, jasno zatražili testiranje, iako testiranje nije bilo sugerirano od strane liječnika obiteljske medicine. A što je bilo sugerirano od strane liječnika obiteljske medicine? Pa bilo je sugerirano ono što po meni je u jednu ruku i ok. Znači, da ta osoba stoji kući, da se tretira kao da ima COVID, da se liječi analgeticima, antipirecima i da u slučaju nekih težih simptoma se obrati u bolnicu. I to je ono što je u redu. I mi danas takih pacijenata po cijeloj Hrvatskoj imamo jako mnogo neevidentiranih. Međutim, tu dolazimo u problem sa onim što se zove epidemiološko praćenje. Sve te osobe koje su oboljele imaju neke simptome, ali nisu testirane. Iako se one tretiraju same kao neko ko ima samo bolest i stoje u samoizolaciji, svi njihovi kontakti u tom trenutku nisu u samoizolaciji. Dok kod potvrđenih osoba koji imate potvrđen COVID, a ima iste takve simptome, eventualno su kući i svi njihovi kontakti su u samoizolaciji. I to je jedan problem koji imamo sami u toj epidemiološkom načinu hendlanja ove krize. I to je ono što kažem, što je postoji nešto što neću reći je nejasno definirano, ali nešto što ne onemogućava samu tu epidemiološku situaciju da se jasno stavi pod kontrolu. Ono što danas bitno naglasiti da smo, znači, mi, a to su i SAD i sve razvijene zemlje, posve izgubile tu epidemiološku kontrolu samoga razvoja i prenosa bolesti, tako da eventualno nekih 10%, ovisno naravno i o područjima, ljudi koji imaju COVID znamo od kud su se zarazili. Što je, na primjer, slučaj kod doma za starije i nemoćne u Pločama, u koji se zna epidemiološka poveznica
Tamo su svi zaraženi. Da, tamo su svi zaraženi. To je nešto što je zapravo trebalo na neki način najviše na to staviti pozornosti i po meni sa razine stožera nacionalnog donijeti vrlo jasnije i rigoroznije karantenske mjere, mjere izolacije takvih domova. Za domove. Da se to ne bi dogodilo. Mislim, evo, svjedoci smo da se na više područja unutar Hrvatske i više domova, bilo javnih, bilo ovakvih privatnih. Onda hoćete reći da je nacionalni stožer zakazao? Pa ne, nacionalni stožer nije zakazao, nego iz svoje perspektive smatram da su puno više fokusa trebali staviti upravo na zaštitu tih ljudi koji su u domovima, ti ljudi koji su starije životne dobi, koji imaju određeni komorbiditet i ne ih stavljati u istu skupinu sa cjelokupnom populacijom. To smatram da to je jedna zamjerka koju ja imam prema stožu u njihovi način funkcioniranja. A domove je trebalo puno jasnije izolirati i odrediti pravila koja se moraju poštovati. I sami time kontrolirati kako se ta pravila poštuju. Razumite? A pogotovo u takvim nekim zdravstvenim ustanovama, tu treba kontrola od strane zdravstvenog osoblja. Treba evaluacija svih prostorija u kojima se nalaze štićenici i tako dalje. A pogotovo treba... A provodi li se to sve? Pa ja, te stvari ne mogu biti sigurno. Ono što mi iz aspekta stožera civilne zaštite na razini grada kontroliramo jeste sve provode li se mjere koje je taj stožer, naravno po putama nacionalnog stožera, odredio. Znači, postoji li javna okupljanja, ne postoji, krši li neko mjere samoizolacije ili ne krši. I da sad ne nabrajam dalje. Znači, ali sama analiza kako se u određenim tim zdravstvenim ustanovama postupa, to treba biti kontrolirano od strane samog zdravstvenog osoblja. I evaluacija, kažem, i tih prostora i svega mora biti vrlo jasnije. To je jedna od zamjerke koje ja imam prema cijeloj nacionalnoj strategiji. Jer vi, ako imate situaciju koju... Je li to jedina zamjerka koju imate? Pa dobro, sad, ovo definitivno nije vrijeme, niti su niti mjesto da se nekome trlja nos ili bilo šta predbaciva ili povlači njemu se tepih ispod nogu. I ovo je neka situacija u kojoj trebamo biti svi jedinstveni, a one zamjerke, one eventualno sugestije koje postoje jasni drugi kanali na kojima možete to verbalizirati i time pripomoć načinu i funkcioniranju svih stožera, samim time i strategije. Dobro, ono što je bitno i što ja... Recite. Imamo dvoje novooboljelih u Pločama, brojka raste, više od 20 zaraženih je u Pločama. Možete li reći da je epidemiološka situacija u Pločama zadovoljavajuća ili je loša? Pa gledajte, ja smatram sukladno svim pokazateljima, mislim, nažalost, ovdje moramo gledati i bolesti ljude kroz statistiku, da je situacija u Pločama ekvivalenta situacije u cijeloj regiji. Tako da kad gledate testiranja, kad gledate broj pozitivnih po broju testiranih, on je u cijeloj regiji jednak. A opet sam rekao, to sam na početku i napomenuo, znači mi danas ne znamo tko su asimptomatski prenosnici bolesni, ko je eventualno prebolio, tko još nije izašao iz cijeloga tog procesa, tako da epidemiološke mjere su ovdje itekako insuficijentne i ne možemo se na njih oslanjati. One definitivno jesu pokazale nekakve rezultate u smislu usporavanja širenja infekcije, ali sigurno, obzirom da ovo po definiciji nije karantenska bolest, ne mogu dovesti do toga da na ovaj način bolest prestane i iščezne iz opće populacije. Znači, vrlo jasan slijed da kakve god imali epidemiološke mjere, vjerojatno je rezultat da imamo na kraju jednak broj oboljelih. Znači, hoće li se to dogoditi kroz mjesec dana ili kroz 3 mjeseca, to ovisi o tim karantenskim mjerama, ali sigurno će na kraju broj oboljelih biti isti. Ono što je bitno i što cijelo vrijeme naglašavamo je da smanjimo pritisak na zdravstveni sustav, a po meni je to puno mudrije napraviti na način da se izoliraju one osobe koje bi, da su potencijalno inficirane, bile kandidati za dodatnu zdravstvenu skrb. Jako lijepo ste to rekli. Recite mi, kakva je situacija u stožeru civilne zaštite grada Ploča? Evo, danas imamo, možemo reći, svojevrsnu incidentnu situaciju. Član Vinko Matić podnio ostavku na članstvo. Da, mislim, što se tiče samoga stožera, on je oporni od... Zašto su takva nesuglasija? Što se događa? Trebali bi biti jedinstveni, a u biti sad u ovoj kriznoj situaciji oni se svađaju i prozivaju. Da. Stožer je oformljen prvog dana kada je od strane nacionalnog stožera data uputa da se oformi, to je, mislim, bilo 17.3. Nakon toga sve radi što mu je sukladno sa zakonom i sa uputama nacionalnog stožera, koordinira se isključivo sa sebi nadređenja, to je županijski stožer, i povukli su sve mjere koje su potrebne da bi se pripremili neku eventualnu ekspanziju broja zaraženih, potrebu za
smještajem ljudi u samoizolaciju koji za to nemaju uvjeta itd. Međutim, ono što se događa sada tu je plod neadekvatnog doma za starije. A dobro, evo sad ću ovaj detalj pojasniti. Znači, to je plod neadekvatne komunikacije između ljudi koji su unutar stožera grada Ploča, unutar stožera županije. I tu imamo jednu reakciju koja je posve neprimjerena, jer ne možete vi ako ste... Čija reakcija je neprimjerena? Gospodina Matića. Znači, ako ste, sad ću vam reći, znači ako ste po dužnosti, obzirom na to šta obnašate, a to je da ste ravnatelj Doma zdravlja u Pločama, vi ste po dužnosti član stožera i ne možete dati ostavku na mjesto člana stožera, odnosno možete na način da prije toga date ostavku na mjesto ravnatelja. Znači, kad sam vidio ostavku gospodina Mačena... Što hoćete da vam trebao podnijeti ostavku na mjesto ravnatelja? Gospodina Mačena, na svom stolu sam se pitao je li dao ostavku, razumite, na mjesto ravnatelja, a očito nije. Ono, da. Tako da on ne može dati ostavku na mjesto člana stožera i to što on piše, to zapravo sebe stavlja u neku nezgodnu poziciju. On nema niti jedan razlog da bude nezadovoljan, niti jednu istinitu primjedbu na rad stožera, a to što su ljudi malo nervozni, što nekad traje malo više rad, to bi trebalo neko zadržati sami za sebe. Znači, u ovim trenucima, čak i kad s nekim stvarima nisi zadovoljan, što smo rekli malo prije, ne trljaš nekome nos, ne izlačiš mu tepih ispod nogu, nego na adekvatan način, ne ispred 5000 ljudi kad puste na portale, nego tamo na telefon ili u kancelariji ili gdje god već, kažeš mu svoje sugestije, svoje primjedbe. Znači, u ovom procesu svi moramo pretrpiti i te kakva razočaranja, i te kakve nesuglasice, ali to sad se nije način da se to spominje, da se politizira, da se predbaciva nekome kako je nešto propušteno i tako. Pa ja ne vidim drugog razloga, obzirom da smo imali jedan koordiniran istup i gospodina Matića i gospođe koja je vlasnica doma i sama djelatnica, gdje su prozivali stožer grada Ploča sa potpunim neistinama izbacivajući ih sam jeter. I to je ono nešto što baš sam razgovarao sa načelnikom stožera, mojim zamjenikom, što ga je stvarno duboko pogodilo, obzirom da je te dane bio stalno na telefonu s njima, koordinirao cijele akcije, dogovorili su premještaj. Ali zašto bi netko iz čista mira iznosio neistine? Pa ja kažem opet, postoje ljudi, ja ih jako puno znam, kada nešto moraju raditi što nisu navikli da rade u svom procesu, odnosno kroz tolike godine, i sad jedan put je malo veći obim posla. Što hoćete reći, pa da su neradnici? Pa postanu nervozni. Ne, ja nisam rekao da su neradnici, nego jednostavno kad te neko iz tvojeg komfora izbaci, pa trebaš nešto raditi što baš ti se i ne da, i onda tražiš krivice zašto radiš. Znači, tu nema drugog razloga. Znači, sve one, mislim, šta još žalosti? Žalosti što neko sebi daje za pravo, pogotovo u ovakvim trenucima, da iznosi neistine u eter, razumite? Znači, to je nešto neprihvatljivo. Ja sam danas razgovarao sa gospodinom Matićem i saopćio sam mu sve ove stvari o kojima sad razgovaramo. Mislim, rekli ste mu sve ovo što i sad mene govorite. Mislim da su se tu stvari, što bi se reklo ovako kolokvijalno, popeglale i da tu neće biti nikakvih problema. Gospodin Matić je sad, nadam se, svjestan da on i dalje mora biti član stožera, da on i dalje mora sve resurse koji ima Dom zdravlja kao takve upregnuti da bi se neke stvari događale. Konkretno, ovdje je nastao problem oko toga da kao nisu angažirani pripadnici JVP-a da bi pomogli u evakuaciji toga. Znači, pripadnici JVP-a su bili spremni, bili voljni, regrutirani od strane načelnika stožera, ali je došla u principu, i slažem se u jednu ruku s time, zabrana od strane županijskog stožera da se oni aktiviraju tu, jer ne želimo da ljude koji u tom trenutku nisu potrebni, jer taj proces bi s njima trajao, ne znam, nija možda 1/3 kraće, izlagati nepotrebnoj ugrozi od zaraze, pa da oni ispadnu iz stroja za zapravo onaj posao za koji oni jesu tu gdje jesu. Znači, nije to nogometna utakmica da se tu trebamo svi okupljati i davati ruke, niti je to neka radna akcija, pa sad svi trebamo doći da pokažemo kako smo za. Znači, to je situacija koja je posebno kontagiozno područje koje se ciljano ljudi sa zaštitnim opremom mogu isključivo samo doći. Nećemo... Dobro, kažete da je sad sve riješeno. Razgovarali ste s gospodinom Matićem i... Ja sam razgovarao s gospodinom Matićem i uputio sam ga u one pogreške u razmišljanju i svaćanju procesa koji se tu događao. Znači riješeno je. Ovo mogu završit ću. Znači, on nije dobio sve te adekvatne informacije, bio je malo revoltiran iz nekih stvari, neopravdano, nadam se da je te sve stvari shvatio, ali ono što je bitno da shvati, jer to jeste činjenica, on je po dužnosti član
stožera i sve dok je ravnatelj, on to mora biti. I ne postoji nikva druga varijanta i to mu je danas jasno rečeno. Odlično. Idemo dalje. Kakve ste mjere uveli u ovo vrijeme korona krize? Znamo da gradovi i općine, uključujući evo grad Dubrovnik i općinu Konavle i općinu Župu, pa pretpostavljam i ostale općine i gradovi diljem naše županije i Hrvatske, režu plaće, odreću se naknada. Kakva je situacija u gradu Ploče? Što ste srezali? Vi ne primate plaću, vi volontirate, ako se ne varam, je li tako? Dobro, ono što je bitno, da, ja ne primam plaću, nema nikakvih primanja što se tiče Ali ovi ostali grada Ploča sam, u gradu koji rade. Znači, šta je bilo bitno u početku? Bilo je bitno u početku odmaknuti nekakve politikanske odluke od onih stvarnih odluka koje su potrebne. Tako da ono što smo napravili prvo, naravno, sve institucije, odnosno sve ustanove i trgovačka društva koja ne rade, a imaju, na primjer, što se tiče vrtića, tu smo ukinuli onu participaciju koju plaćaju roditelji. Ono što je bitno isto tako naglasiti da a govorit ću o ovim krupnim stvarima što se tiče... Ostalo nam još jako malo vremena, što se tiče restrikcija u samim javnim ustanovama i trgovačkim društvima, znači zauzeli smo stav da svi oni koji ne rade u ovome procesu, jer je nemogućen rad zbog situacije kakva je danas, znači da će primati nekih 70% plaće i manje više smo naišli na odobravanje svih tih sindikalnih čelnika i ljudi koji vode te ustanove itd. Ono što je bitno... Ja se nisam htio petati u vješke naknade, jer to je njihov posao. Ja sam dao jasan stav šta ja mislim o primanju novca iz tog javnog sektora kad si neka dužnosnik ili kad obavljaš neku takvu dužnost. Tako da je to na njima. Ja se nadam da će oni pokazati svojim primjerom i da će se odreći ih naknada, ali mislim da je to najmanje što mogu učiniti. Sa svoje strane sam sve naknade koje postoje u nadzornim odborima kojima sam direktno nadležan ukinuo. Također dao preporuke svim upravnim vijećima da se odreknu tih naknada i gdje smo god mogli napravili smo restrikcije u tim davanjima. Znači, ovaj teret moramo svi podnijeti. To je gdje ste napravili restrikcije? Rekli ste gdje god ste mogli? Gdje pa govorim točno ste? U tim davanjima kroz nadzorne odbore, kroz upravna vijeća. Kroz, sve je skresano? Kroz... Da, da, u principu da. A što se tiče nekih mjera za gospodarstvenike grada Ploča, jeste li tu što uveli za socijalno ugrožene, osjetljive skupine? Da, to je dobro pitanje. Znači, ono što je bio prvi korak jeste to da se svih nekih nameta, svih poreza na korištenje javnih površina i tako dalje, za sve one djelatnosti i subjekte koji ne mogu obavljati djelatnost, da smo se mi toga odrekli. To je prvu stvar koju smo predložili gradskom vijeću kao tako. Nadalje smo također pokrenuli cijeli proces analize, način na koji možemo tim socijalno ugroženim skupinama pod pomoći. To je nešto s čime ćemo sad u narednom razdoblju izaći van. Ono što je bitno, mi ovdje moramo itekako biti svjesni da moramo racionalno se rukovoditi sa gradskim financijama, a ne možemo dobiti adekvatnu postavku koliko će toga novca u gradskoj blagajni biti kad ne znamo kako će se ona puniti, obzirom da su definitivno svi tereti sami porezni tim reformama koji su unutar ove krize prebačeni na leđa jedinice lokalne samouprave. Tako tu teško nam je procijeniti prihodovnu stranu, a samim time mi ćemo sigurno napraviti sve da sutra kada se omogući daljnji rad, kada popuste restrikcije, da taj sustav koji vodimo i ljudi koji su naslonjeni na njega, da što prije dobiju potrebni zamah i da naravno vratimo se na što prije na ono što je bilo prethodilo ovoj krizi. Evo samo zadnje pitanje za kraj. Vodite li inače racionalno gradske financije? Pa mislim da to nije ništa drugo nego dužnost. I da se prema tome trebate odnositi odgovornije nego prema svojim financijama. I to je jedina prava istina koju bi svi dužnosnici trebali poštivati. Sad, je li to tako u Hrvatskoj? Nije, dajem ljudima da sude. Kod mene i onoga što je moja direktna ingerencija, definitivno jeste. Vi se onda racionalno vodite, tu ste baš čisti. Pa evo, kao što sam već rekao, opet ću ponoviti. Prema javnom novcu se definitivno odnosim puno odgovornije nego prema svom vlastitom. Odlično. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i gostovanju Točke gledišta. Hvala puno. Evo, iskoristit ću ovu situaciju da zaželim što brži oporavak svim oboljelima i naravno da se paze i oni, njihove familije i svi bližnji kontakti, tako da nekako sretni izađemo iz ove cijele situacije. Jako lijepo. Hvala vam puno. Eto, hvala vama. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste i ovaj utorak bili uz Točku gledišta. Srdačan pozdrav.